Ja ne znam, iskreno ova baba je čak lakša od ovog onive. Pa neki. Joj, evo, i sad sam došao do Genichira, sad ću vidjet baš da li ću ga riješiti. Da li se uopće sjećam kako... Ma ne sjećam se, nešto počne mahat, šta ti ja... Eto, next. Jebem ti, mamu.